Prijatelji teletoskopa, dobrodošli u dnevni zlačenje tarot karte. Izaberite jednu od tri ponuđene karte. Ako ste izabrali kartu broj 1, poruka za vas je ovako. Današnji dan može da vam donese vrlo interesantna poznanstva, prijateljstva. Također danas možete da uradite nešto mnogo lepo za sebe. A možete i da odnegujete prijateljstva koja već postoje u vašem životu. Također danas imate priliku da se bavite mlađim osobama, decom svojom ili tuđom. Današnji dan je također jako dobar za razvijenje raznih vrsta kreativnih potencijala koje postoje u vama ili da možda pomognete nekome da razvije svoje kreativne potencijale. Znači danas možete vi biti kao neki učitelj, mecena, nekoga onako povesti za ruku, uputiti na da kažem, nešto što je dobro za tu osobu. Romantično dan je izuzetno dobar za nove mlade ljubavi ili za osveženje u već postojećim vezama. Također danas možete da malo jasnije sagledati neku svoju emocionalnu situaciju, znači neka osjećanja, neka konekcija koja tu postoji ili neki emocionalni stav koji vi imate prema nekim situacijama, u kojima se nalazi. Tu može doći do izvesne vrste promjene. Također naučit ćete danas da ili ćete biti u prilici da se zauzmete za sebe, za neki svoj položaj ili za nešto što vam je bitno, rečima. Bukvalno vaš glas, vaše reći danas rade u vašu korist. Tako da slobodno recite ono što vam je potrebno. Financijski današnji dan možete donese neke lepe dobitke ili neke dobre vesti u vezi novca. Ako ste izabrali kartu broj 2, porukica danas za vas je... Današnjim danu ne trebamo brzati sa donošenjem odluka. Današnji dan može da donese neke blokade, odlaganja. Također, što se financije nekih tiče, ne savjetuje se naglost u promjenama, a da kažem, ono, zelena trava je uvek slađa u tuđem dvorištu. Ali osmotrite prvo situaciju neku malo bolje. Nemojte napuštati da kažem neko vaše dobro, neku vašu blagodat, neke vaše vrednosti koje, koje, postoje u vama bilo materijalno, bile nematerijalne usled neke vrste iskušenja koje može da se dogodi ovih dana, pogotovo danas. Vaša neka želica će malkice da sačeka na svoje ispunjenje ili vam je potrebna da kažem potrebno je da vi sami malo kreirate neku priliku da se ta vaša želja ostvari Preduzet ćete neke neophodne korake prijateljstvo može da vam bude od velike pomoći i značaja znači neki vaši prijatelji poznanici sa kojima se lepo slažete sa kojima ste na istoj nekoj talasnoj dužini također i neka vrsta a da kažemo prijateljstva iz interesa znači neko sa kim imate dobru saradnju to može biti recimo ili neki kolega s kim lepo sarađujete ili neku iz ili neko koga znate ovako na drugi način ali eto kroz saradnju moguće je postići uspjeh hvala ako ste izabrali kartu broj 4 porup, pardon kartu broj 3 poruka za vas je današnji dan sa sobom nosi mnog, mnoge neke prilike, također nosi i neku vrstu konfuzija, važno je da budete strpljivi i smireni i da što sačekate pravi trenutak, to i da dobro razmislite, znači da li je nešto za vas dobro, da li nije da li vam treba ili samo želite nekad je dobro ispuniti sebi neke sitne željice koje možete u toku današnjeg dana znači a i ovih dana da ispunite. Međutim, nije zlato sve što sija, tako da je potrebna neka vrsta obazirvosti, ne zalećete se danas. Što se tiče vašeg nekog uspjeha koji želite da postignete, moguće je da se to uradi, ali morate vi sami preduzeti neku vrstu akcije, voditi neku priču ili povesti neku da kažem, aktivnost, pa makar to kasnije modifikovali. Ali ako nešto želite da ostvarite, bar krenite Znači, uradite ono najbolje što im možete sa onim što imate u datom vremenu i u okolnostima. Pa kasnije, ako i krene neka modifikacija, to je manje bitno zato što može samo da ide nešto na još bolje, ali ako ništa vi ne uradite zato što idealna prilika, idealne okolnosti još uvijek nisu tu, ovaj, onda teško da će bar u neko dogledno vrijeme ono samo od sebe nešto da se dogodi. Tako da ako krenete da radite na nečemu, da ostvarujete taj neki svoj cilj, svoju zamisao, pre ili kasnije ćete i završiti. Kažem, možda čak usput i modifikujete nešto na bolje. Znači možda se neki uslovi pobolišaju zahvaljujući upravo toj nekoj vašoj energiji i trudu koju vi sada onako lansirate u realnost. Tako da je to dobar je period da upravo tu neku svoju Realnost počnete da kreirate, da ta neka vaša mašta i vizualizacija radi u vašu korist. Jer ovo je onaj moment kada iluzija pokazuje sebe u najboljem svjetlu. Jer se mi već ovako spremamo da uđemo u da kažem novi način postojanja. Znači, već se poistovećujemo sa tim nekim energijama, već sebi dajemo dozvolu, neko zeleno svetlo da nešto je moguće. Iako smo do sad smatrali da možda i nije. Tako da. Et. Hvala.